Završen je uviđaj nakon pronalaska tijela ženske osobe i teško povrijeđene muške osobe u naselju Lipnica kod Tuzli. Izvještava je Nisa Alibalić. Potvrđeno je da je riječ o ubistvu kada je u pitanju jučer pronađeno beživotno tijelo ženske osobe u kući u Lipnici. O okolnostima pod kojima se dogodilo ovo ubistvo više detalja bit će poznato kasnije. Pored ove žene pronađen je i muškarac sa povredama u predjelu stomaka. Za njega se utvrdilo da je suprug ubijene žene. Ono što se zna u ovom trenutku jeste da niti jedno od ove dvije osobe nisu poznati niti tužilaštvu, niti Ministarstvu unutarnjih poslova Tuzlanskog kantona u smislu prijava nasilja u porodici, kao ni centrima za socijalni rad. Dakle, koliko za sada znamo, nije bilo nekih prijava o ranijem nasilju. Slušamo izjavu Admira Arnautovića, portparola tužilaštva Tuzlanskog kantona. Postupajući tužilac ovog tužilaštva i istražitelji sektora kriminalističke policije MUP-a TK obavljaju sve potrebne istražne radnje kako bi se utvrdile sve okolnosti, odnosno kompletno činjenično stanje u vezi sa pronalaskom beživotnog tijela Selme Baluković, koje je pronađeno u njenoj porodičnoj kući u tuzlanskom prigradskom naselju Lipnica. Ona imala povrede na vratu, imala isto tako jednu ubodnu ranu u predijelu grudnog koša, međutim danas će biti obavljena obdukcija tijela preminule kako bi obducent utvrdio tačne uzroke smrti. Više detalja znaćemo nakon ovih informacija, nakon obavljene obdukcije i istražnih radnji. Za sada je jedina osumnjičena osoba za ovo ubistvo suprug ubijene žene. On je jučer sa povredama u predjelu stomaka prebačen u Univerzitetsko klinički centar Tuzla. Tamo je operisan, trenutno je stabilnog stanja i kako doznajemo iz tužilaštva Tuzlanskog kantona, bit će potrebno još ispitati i svjedoke i naravno sve predmete i tragove koji su izuzeti iz kuće podvrgnuti dakle vještačenju kako bi se znale okolnosti pod kojima se ovo ubistvo dogodilo. Uviđaj je završen, ali je kuća zapečaćena i pod prismotrom je policijskih službenika kako bi se obavile eventualne i druge radnje. Više detalja vezano za ovaj slučaj donosimo u našim narednim informativnim emisijama.